Oprostite, je li ovdje čeka ona za Kauflandov dodatni posao? Mini jobs. Je, slobodno, sjedite si. Oprostite, ali mislite možda da je ovo previše? Šta to? Pa za razgovor sam obukao ovu Kaufland majicu i želim da me ozbiljno shvate. A znate kako kažu, odjevaj se za posao koji želiš, a ne za posao koji imaš. Ja sam mislila da vi tu već radite. Ne. To ja samo da dodatno pokažem želji. Želim si što prije zaraditi za novi PC, jer uskoro izlazi GTA 6, što vjerojatno znate. A odakle vam ta majica? Nisam ju ukrao, nego sam ju samo posudio dok nitko iz Kauflanda nije gledao i vratit ću ju čim dobijem posao. A za što vi želite uštediti? Pa imamo zaručnik i ja svadbu iduće godine. Predobro, držimo onda figa. Znaš što mi još super, što se uopće možemo tako dodatno zaraditi i imati 2%. Nisam uopće ni znao da se to kod nas može. Da sam se osjećam onako kao u Americi, work and travel, Molnar. To sam ja. Idem, zaželite mi sreću ako hoćete i mogu vam nakon razgovora dati ovu majicu. Možda će vam dobro doći. Ne, a? Okej. Evo me.